Postoji određena vrsta osobe koja uđe u sobu i u djeliću sekunde zna stvari koje nitko nikada nije naglas rekao. Osjetit ćete kako se zrak mijenja čim prođete kroz vrata. To nije samo misao. To je fizički osjećaj u prsima, stezanje u grlu. Nitko ne viče, nitko se ne svađa. Nema vidljive drame. Ali za tebe tišina vrišti. Tvoj mozak je već završio skeniranje svakog kuta okoline prije nego što si uopće skinuo kaput. Primjećuješ kako osmijeh padne za samo 1 milimetar prerano. Osjećaš potisnutu napetost između dvoje kolega na drugom kraju stola. Čuješ oštar, nazubljen prizvuk u jednostavnom dobro sam, što zapravo znači na rubu sam sloma i ako kažeš još jednu riječ, možda ću puknuti. Većina ljudi to naziva darom. Oni to zovu intuicijom ili šestim čulom. Ali ako si ti ta osoba, znaš da se to više osjeća kao teški nevidljivi kavez. Jer dok drugi jednostavno uživaju u glazbi, hrani ili razgovoru, tvoj mozak provodi složenu forenzičku analizu atmosfere bez tipke za pauzu. Danas dešifriramo psihologiju hipersvjesnih. Pogledat ćemo zašto tvoj mozak odbija prestati skenirati i zašto je tvoja najveća snaga zapravo ono što ti iscrpljuje život. Da bismo razumjeli gdje ovo počinje, moramo pogledati dvije vrste skenera. Za neke je to jednostavno biološki. Ti si izrazito osjetljiva osoba, rođena s prijemnikom visoke rezolucije, koji upija više podataka od prosjeka. Ali za većinu nas, ova ekstremna svjesnost nije urođena osobina. To je naslijeđe preživljavanja. Neuroznanost ovo stanje naziva hipervigilancijom. U nekom trenutku tvog razvoja, tvoj mozak je donio izvršnu odluku. Odlučio je da je opasno ne primjećivati stvari. Naučio je da neznanje ili opuštenost imaju visoku cijenu. Tvoja svjesnost nije bila dar. To je bio obrambeni mehanizam koji si morao graditi dio po dio kako bi zaštitio svoj duševni mir. Prisjeti se faze svog života kada si bio kao radarska stanica. Zamislite dijete koje odrasta, u kojem je emocionalna atmosfera nepredvidljiva poput planinskog vremena. Nisi si mogao priuštiti da budeš samo dijete. Morali ste naučiti kako postati neplaćeni emocionalni savjetnik. Analizirali ste specifičan ritam automobilskih guma u prilazu, nagađajući vraća li se roditelj kući sretan ili način na koji su parkirali sugerira večer vike i lupanja vratima. Izmjerili ste silu zatvaranja vrata kuhinskog ormarića kako biste izračunali razinu ljutnje u sobi prije nego što je izgovorena jedna riječ. Zapamtio si specifičnu težinu koraka u hodniku. Točno si znao la kada se pojaviti s savršenim osmijehom kako bi ublažio la napetost, a kada postati duh i nestati u sjeni. Tvoja amigdala je zabilježila uznemirujuću lekciju za cijeli život. Ako ne pročitam znakove dovoljno rano, bit ću povrijeđen. Predviđanje mi je jedina sigurnost, ali zašto se i danas osjeća tako opasno? Sada si odrasla osoba. Sigurni ste. Imaš svoj dom, svoj život. Ipak, kad uđeš na sastanak ili zabavu, taj sustav nadzora koji radi 24 sata dnevno i dalje radi punim kapacitetom. Tvoj živčani sustav još uvijek nosi težak, oštar uniformu za rat koji je završio prije 20 godina. To dovodi do posebne vrste modernog iscrpljenja koje se događa u 3 različite faze. Prva faza je forenzička analiza poruka. Dobiješ poruku koja samo kaže u redu ili razgovarat ćemo kasnije. Normalna osoba vidi informaciju, ti vidiš mjesto zločina. Sljedeća 2 sata provodiš listajući poruke unatrag mjesecima, analizirajući interpunkciju i vrijeme odgovora. Zašto je trebalo 40 minuta da odgovore kad su bili aktivni na društvenim mrežama? Izgradiš tragediju u 3 čina u kojoj si ti negativac i to sve na temelju rečenice od 2 riječi. Druga faza je društveni tjelohranitelj. Kad izađeš van, nisi samo tamo. Ti si dobrovoljni tjelohranitelj za atmosferu cijele prostorije. Postaješ ogledalo koje odražava točno ono što misliš da druga osoba treba vidjeti kako bi ostala smirena. Primijetiš da je domaćin pod stresom, pa se dodatno trudiš kako bi ga nasmijao. Primijetiš da je prijatelj zanemaren, pa uskačeš kako bi premostio jaz. Brineš se za tuđu udobnost, osim za svoju. Treća faza je kvar prekidača za isključivanje.
Ležiš u krevetu i premotavaš noć kadar po kadar kao redatelj koji traži greške u filmu. Jesam li to rekla preglasno? Jesu li se pogledali kad sam otišao? Rješavate zagonetke za koje nitko drugi ne zna da postoje i ovo je točka u kojoj to postaje neodrživo. Tu većina ljudi pukne, jer kada vaš mozak tretira svaku društvenu interakciju kao minsko polje, vi zapravo ne živite. Samo preživljavaš. Gubiš život zbog duha prijetnje koja više nije ni u sobi. Iscrpljujete ne ono što se događa, već ono što bi se moglo dogoditi. Ali što ako vam kažem da je većina onoga što znate o tim situacijama zapravo vrlo sofisticirana laž? Udahnite duboko i pogledajte najvažniju psihološku polugu u vašem životu, razliku između percepcije i interpretacije. Tvoja percepcija je gotovo sigurno stvarna. Hvataš signal. Kad osjetiš napetost, ne haluciniraš. Vaš radar je visokotehnološki i točan, ali evo istine. Tvoja interpretacija tog signala često je potpuna izmišljotina tvoje prošle traume. Pogledajmo konkretan primjer. Percepcija je, moj šef je prošao pored mog stola bez da me pozdravi. To je činjenična opažanja. Stara interpretacija je, ljut je na mene, dobit ću otkaz. Sigurno sam nešto pogriješio u onom izvješću jučer. To govori tvoj softver za preživljavanje. U stvarnosti, tvoj šef možda samo brine o svojoj hipoteci ili razmišlja što će jesti za ručak. Ali tvoj mozak nema opciju možda. Ima samo opciju opasnost. Ne reagiraš na osobu ispred sebe. Reagiraš na 20 godina staro sjećanje na nepredvidivog roditelja. Vidiš požar tamo gdje je samo titrajuća svijeća. Nisi slomljen. Sjajno si se prilagodio. Razvio si vještinu koja te štitila kad nitko drugi nije. Ali više ne moraš plaćati taj porez na svjesnost svaki dan. Ozdravljenje nije u tome da postaneš manje svjestan. Radi se o tome da naučiš vjerovati da možeš podnijeti lošu energiju u prostoriji bez potrebe da je popravljaš. Možeš primijetiti napetost i odlučiti da je pustiš da ostane tamo. Ne moraš biti emocionalni čistač za svakoga koga sretneš. Tvoja svjesnost je super moć, ali vrijeme je da prestaneš koristiti je za traženje prijetnji i počneš je koristiti za prepoznavanje vlastitih potreba. Cijeli si život slušao neizgovorene riječi drugih. Napokon je vrijeme da počneš slušati sebe. Ako si cijeli život imao osjećaj da si previše ili preosjetljiv, želim da znaš nešto. Više ne moraš nositi teret cijele prostorije na svojim leđima. Dozvoljeno ti je ponekad ne znati što se događa. Dozvoljeno ti je jednostavno biti. Ako si se prepoznao u ovome, ako znaš kakav je osjećaj biti kao radarska stanica, napiši riječ radar u komentarima. Pomaže znati koliko nas ima vani, koji tiho skeniramo isti horizont, tražeći način da napokon odmorimo. Ako ti je ovo pomoglo shvatiti zašto si iscrpljen, pretplati se. Bit ćemo ovdje svaki tjedan i istraživati psihologiju stvari koje obično nosimo sami. Pogledaj sljedeći video u kojem objašnjavam kako napokon utišati unutarnjeg kritičara koji ti neprestano vrti misli u krug. Vidimo se u sljedećem videu. Ostani svjestan, ostani znatiželjan, ali najvažnije od svega, zapamti da je napokon sigurno disati.